Pa evo, sukladno informacijama kojima smo raspolagali od petka popodne, danas se potvrdilo da je sudsko ročište odgođeno i to zbog odsutnosti suca. Kolike su šanse da će? Kolike su šanse da izađe danas? Znači, na zadnjem sudskom ročištu koje je održano 12. prosinca, upoznati ste da je sud naložio 4 uvjeta koje su hrvatski državljani trebali ispuniti. Samo ispunjavanje tih uvjeta se malo odužilo, odnosno trajalo je duže nego što mi sami očekivali. Sva 4 uvjeta su ispunjena u petak, prošli petak u kasnim poslijepodnevnim satima i tada je i sud, nadležni sud ovdje u Nadoli, izdao rješenje, odnosno odluku kojom se njima dopušta da se brane sa slobode. Ta odluka se sada mora dostaviti u službu nadležnu za, u službe nadležne za imigraciju i to je dostavljeno već danas ujutro. Znači, ta odluka je, svojevrsno mogli bi tako reći, odluka, odnosno preduvjet, da bi oni mogli regulirati boravak. Tako da, tijekom današnjeg dana očekujemo da će službe nadležne za imigraciju postupati po tom zahtjevu, ali bojim se da je nezahvalno davati bilo kakvo mišljenje da li se može očekivati da će hrvatski državljani biti pušteni da se brane sa slobode danas, sutra ili će to možda još se malo otegnuti ili potrajati još koji dan. Naravno, radi se o postupku koji nadležne službe moraju provesti i završiti. Kako je stanje u zatvoru? Bili ste tamo? Što ste vidjeli? Pa stanje u zatvoru je ispod bilo kakvog standarda koji mi u Europi možemo zamisliti, odnosno pojmiti. No, ono što je važno napomenuti je da Republika Zambija uopće, pa tako i Nadola, nema poseban infrastrukturni objekt za prihvat ili pritvor stranaca. Hrvatski državljani nisu bili smješteni u zatvoru, ovdje u Nadoli postoje dva zatvora, oni su bili smješteni u pritvorskoj jedinici. Jesu odvojeni muškarci od žena ili? Tako je, znači od samog početka muškarci su bili odvojeni od žena, no u principu imali su mogućnost da se jedno kraće vrijeme tijekom dana i vide. Kao što sam rekao, za razliku od hrvatskih zatvora, oni u stvari mogu biti dosta toga, mislim, vani, ili tako, ne moraju biti cijelo vrijeme u ćelijama? Ne, oni nisu u ćelijama, znači oni borave sa drugim pritvorenicima. Ono što sam ja, dakle, već prilikom prve posjete pritvoru utvrdio jest da je količina pritvorenika, odnosno osoba koja se nalazi u pritvoru gdje su i hrvatski državljani smješteni, prevelika za sam kapacitet pritvora i na neki način isto tako ono što nije uobičajeno jest da su pritvorenici, odnosno osobe koje čekaju suđenje, pomiješane sa osuđenicima. Je li ovo se razmišljali ministarstvo vanjskih poslova Hrvatske o njihovom izručenju, kao što vidimo ovdje mogu bilo trajati, onda se razmišljali da se izručenje, kada su Hrvatska nastavljena? Znači, u okvirima međunarodnog kaznenog postupovnog prava postoje mogućnosti, neću reći izručenja u ovom trenutku, nego ustupanja i preuzimanja kaznenog postupka, no smatram da ne možemo o tome govoriti u ovom stadiju postupka. Naravno, da bi do tako nečeg došlo, treba biti ispunjen čitav niz uvjeta i moje mišljenje kao pravnika je da se to ne može dogoditi na inicijativu Republike Hrvatske, nego da bi sama Republika Zambija trebala ustupiti, odnosno predložiti ustupanje kaznenog postupka Republici Hrvatskoj, ali rekao sam, dakle, taj postupak, odnosno, dakle, samo ustupanje i preuzimanje je vrlo, znači, kompleksno, a isto tako moja su saznanja, dakle, svjesni se da se ovdje primjenjuje anglosaksonski sustav prava, da to u njihovom pravnom sustavu nije uobičajeno. Mogu potvrditi da je Ministarstvo vanjskih i europskih poslova i naše nadležne službe i uprave uistinu napravilo sve što je bilo u našoj mogućnosti. Ministar Grlić Radman osobno je razgovarao i sa ministrom vanjskih poslova Republike Zambije. Odmah smo kontaktirali i delegaciju Europske unije.
već, znači prilikom mog prvog boravka ovdje, ja sam osobno putovao u Lusaku i razgovarao o delegaciji Europske unije o problemu hrvatskih državljana koji su tada bili pritvoreni bez podizanja optužnice. Istupanje veleposlanstva i ministarstva ograničeno Bečkom konvencijom o konzularnim odnosima, što isto tako ne može imati važno. Što još možemo? Mi ćemo i dalje nastaviti, naravno, sad.